Vesnom Teršalić, čelnom ženom Dokumente, razgovarali smo o feminističkom pokretu s kraja 80-ih, o tome jesu li je zatekli rezultati prvih višestranačkih izbora, o radu u antiratnoj kampanji Hrvatske i o tome kako se mirovni pokret podijelio početkom rata. Pričali smo i o suočavanju s prošlošću, o pokušaju da probroje sve žrtve rata na čitavom jugoslovenskom prostoru, o izgradnji zajedničke kulture sjećanja, o izborima u Sloveniji i odnosu prema Jasenovcu. Poštovani gledatelji, dobar dan. Druga emisija Zagrebačkog ciklusa koju snimamo u Multimedijalnom institutu. Gošća je Vesna Teršalić, mirovna aktivistica, voditeljica Dokumente, koja je napravila puno bitnih stvari, od osobnih svjedočanstava do nastojanja da se civilne žrtve rata popišu, do pokušaja da se ova društva zaliječe i koja negdje vuče tradiciju možda antiratnih pokreta iz ranih 90-ih. Vesna, hvala ti što si došla i drago mi da možemo razgovarati o svim neuralgičnim točkama naše bliske prošlosti. Puno hvala na pozivu. Hajde da krenemo od onoga što je prilično potisnuto, iako je nedavno bila u Beogradu jedna tribina na tu temu. Ovdje u Zagrebu izašao kod Jesenskih Turka, dva zbornika su izašla, opiranje zlu, mislim da je bio zajednički nazivnik. Dakle, ta mahom feministička scena koja je bila antiratna, ali sa bitno različitih pozicija u Zagrebu i Beogradu, gdje se raslojila, prošle misle smo razgovarali s Rajkom Grlićem, gdje su se i praksisovci na neki način na liniji Zagreb-Beograd podijelili. Kako danas gledaš na feministički pokret iz druge polovice 80-ih i način na koji se taj pokret pretočio u antiratna nastojanja, recimo u Zagrebu i u Beogradu? Feministički pokret vrlo je važan i prvi iskorak koje su napravile tamo 88. bio je osnivanje prvog SOS telefona i to u bliskoj suradnji s prijateljicama iz Beograda, iz Ljubljane. To je vrijeme u kojem se počnu polako pripremati i skloništa za žene žrtve nasilja. Dakle, s jedne strane vrlo živahna teorijska rasprava, pa i ona koju vidimo u polemici između Slavenke Drakulić i Igora Mandića, jer feminizam nije bio najšire i najtoplije prihvaćen i kao borba za ženska prava. Dakle, ima tu dimenziju rasprave koju se prati u startu i u drugim medijima, ali i vrlo praktičnu dimenziju direktne podrške ženama i djeci žrtvama nasilja. I taj prvi telefon sa volonterkama koji je funkcionirao u Gajevoj u Zagrebu je doista potakao i kolegice iz Beograda i Ljubljane. Ubrzo je tu krenula i Roza Lila inicijativa koja opet u suradnji i s Ljubljanom i s Beogradom, rekla bih da je ta razmjena sve od konferencije drugarica vrlo živahno funkcionirala. I što je stvarno važno je da je baš iz feminističkih krugova došlo puno impulsa za pokretanje antiratne kampanje ili pak Centra za antiratnu akciju u Beogradu. I to je, kao što si rekao u knjizi Opiranje zlu, opisao i Bojan Bilić, a pisali su i Vesna Janković i Nikola Mokrović o neispričanoj povijesti antiratne kampanje. I zapravo možda ova prilika je da kažem da ćemo uskoro napokon objaviti i prijevod neispričane povijesti na engleski. To je preveo Will Firth. Jer postoji zanimanje. Rekla bih da ovih dana možda ima i više zanimanja nego prije 24. veljače kad je krenula agresija iz Rusije na Ukrajinu. Jer se naprosto ljudi pitaju pa kako ste vi izdurali ratove od kratkog rata u Sloveniji pa onda u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, na Kosovu. I u svim tim gibanjima feministkinje su u antiratnom i mirovnom pokretu do danas zadržale jako važnu ulogu. Antiratna kampanja Hrvatske je bila jedna od najzloglašenijih možda organizacija, jednako kao što je tvoja Documenta danas, dakle u svakom dobu si to negdje na liniji, čak mislimo zloglašenija i od, ne znam, srpskih organizacija gdje su ljudi valjda podrazumijevali, tako su ljudi iz manjinske pozicije da moraju imati neko svoje drugo viđenje. Feral Tribun je bio negdje također jako zloglašen na udaru, ali oni su vukli neku rebelijansku poetiku iz 80-ih, pa su opet ljudi mogli... Ali mislim da za antiratnu kampanju kao pojam, kao takvu, nije imao niko apsolutno nikakvo razumijevanje ni na bilo koji način. Kako je bilo djelovati u Zagrebu u to vrijeme? Pa bilo je... čupavo. Prvo, mi smo antiratnu kampanju pokrenuli u srpnju 1991. prekasno i brzo shvatili da smo izabrali i krivo ime, da nema šanse da zaustavimo rat. I što je bilo jako vrijedno je da je jedan od naših poduhvata bio pokretanje ARKZINA, dakle fanzina antiratne kampanje, nulti broj izlazi dok rujna 1991. gdje se onda ipak moglo nešto objaviti i nešto pisati. Neki dan smo zapravo redizajnirali, nažalost, logo koji smo tada u ARKZINU koristili za mirnu Bosnu. Dakle, u vrijeme kad je krenuo i prvo napad na Sarajevo, pa opsada Sarajeva i onda kasnije Hrvatsko-bošnjački rat. Ovih smo dana baš u sjeni rata u Ukrajini i tenzija koje sve više rastu u Bosni i Hercegovini imali potrebu poslati i apel za mirnu Bosnu i Hercegovinu, pa smo taj logo iz 90-ih malo doradili. Tad ga je napravio Veljko Danilović i evo, sad smo ga, nažalost, u ovom novom strahu od zaoštravanja odnosa u Bosni i Hercegovini morali malo dopuniti. I ono što je tada, na jesen 1991. bilo tipično je da nas je nakon pada Vukovara u zalaganju za nenasilje ostalo jako malo. Možda nešto više od 20-ak ljudi. I jako smo se podijelili. Podijelile su se feministkinje, podijelili smo se i među prijateljima. Jedni su otišli braniti svoje domove s oružjem u ruci, a mi smo smatrali da je to legitiman izbor, ali da uz njega mora postojati mogućnost izbora nenasilnih metoda. I intenzivno smo podržavali pregovarače savjesti. Neki su prijatelji kao Ratko Dojčinović u Karlovcu, tada mobilizirani i poslani na prvu liniju i on je to preživio, ali sigurno mnogi nisu. Ili je lakše bilo zagovarati prigovor savjesti i odbijati nošenje oružja u Zagrebu nego u manjim mjestima. I to je pravo, do duše, bilo Ustavom zagarantirano, zahvaljujući tome što smo 80-ih već zagovarali pravo na prigovor savjesti, tada u vezi mobilizacije u Jugoslavensku narodnu armiju, a kasnije smo to nastavili zagovarati u Hrvatskoj. I kad je bila javna rasprava o Ustavu, mi smo kod civilna inicijativa poslali prijedlog dopune i zapravo je i u tom prvom ustavu zagarantirano pravo na prigovor savjesti. Mi smo se za to držali cijeli rat. I rekla bih da, mada smo bili percipirani ko izdajice, bili smo dovoljno nevidljivi. Među nama nije bilo jako poznatih osobnosti. Većinom je to bila studentska populacija ili svježi diplomanti, mada su tu bili Srđan Dvornik i Nenad Zakošek, koji su već odavno i diplomirali i predavali na fakultetu, ali ne bih rekla da je to bila maksimalno opasna situacija do onog časa kad je Drago Krpina, tadašnji tajnik HDZ-a, zaprijetio Zoranu Oštriću, najvidljivijem u zagovaranju prigovora savjesti, da bi ga trebalo upucati. Dakle, ono što on zaslužuje je metak u potiljak, što se nije dogodilo. Ali smo evo hodali po toj liniji I možda čak i naši prijatelji, kako je Antiratna izrasla u mrežu, naši prijatelji iz Osijeka, iz Centra za mir, koji su podržavali ljude na deložacijama, jer tada smo širom Hrvatske, u Zagrebu, Splitu, Puli, Osijeku, dolazili ljudima koje su ili željeli izbaciti iz stanova koji su nekad bili u vlasništvu JNA, ili su ih već izbacili, dakle tad je već bilo kasno, a to se pokušavalo spriječiti baš sjedenjem na deložacijama. I prve koje su nam se javile bile su žene. Dakle, ljudi imaju krivu predodžbu da su sigurno željeli izbaciti neke oficire. Ne, to su bile žene koje su nekad čak ni brakom, nego svojim poslom možda bile povezane s JNA i mnoge su izbačene na ulicu. I te su godine stvarno bile i vrijeme velikih podjela i ta podjela između onih koji su uzeli oružje i onih koji su nešto pokušavali nenasilnim putem je obilježila naše dekade. Mislim da ne samo u Hrvatskoj, da je u Bosni i Hercegovini. I vidim zapravo danas te podjele u Ukrajini. Jer imamo prijatelje i prijateljice u Ukrajini, u Rusiji i vidim kako se zauzimanje strana zapravo sada odražava na najbliže veze i na prijateljstva. U prošlom zagrebačkom razgovoru sam pričao s Rajkom Grlićem o tom Zagrebu 80-ih, o njegovim građanskim filmovima koji nisu imali nikakvog pandana u to doba, ali sad si ti spomenula taj moderni ustav, prigovor savjesti i slično. Je li tebe na kraju krajeva ipak iznenadilo da je jedna užasno nacionalistička opcija pobjedila u Hrvatskoj na prvim višestranačkim izborima? Dakle, ja imam dojam da je ova zemlja imala dovoljno liberalno-lijevog potencijala, modernističkog i na kraju krajeva takva je i bila, praktično možda ne svih 45 godina, ali recimo od 50-ih do 90-te. Ili te iznenadio takav ishod glasanja u Hrvatskoj i uopće ovo sve u čemu živimo 30 godina? Da li ova zemlja imala potencijal za više? Apsolutno je Hrvatska imala potencijal za više, ali kad se sjetim trenutaka nakon tih izbora, ne mogu reći da je prava riječ iznenađenje. Razočarenje svakako je, ali ono što pamtim je da su ljudi koje sam poznavala i prije i nakon izbora govorili da neće glasati za HDZ, nego za koaliciju ili pak neku drugu manju stranku i listu. Bilo je jako puno nezavisnih lista. Ili čak i kasnije govorili da nisu glasali za HDZ, a kasnije se ispostavilo da su glasali za HDZ. I to je obrazac koji smo onda gledali i u Bosni i Hercegovini. Svi su glasali za reformiste. Da. Pa ih je bilo 7%. Svi su glasali za liberalno-socijaldemokratske, a evo, pobjedio je HDZ. S time da je jedno pitanje i neka moja ljutnja koju sam tad imala vezano bilo i za izborni sustav. Da, naravno. HDZ malo glasova dobije dvotrećinsku većinu u Saboru. Da je HDZ sa relativno malo glasova dobio, dakle, veliku većinu. I naprosto iz perspektive Svaruna ili nekih organizacija kao Zelena akcija o kojima smo tad djelovali, izgledalo je da bi proporcionalni sustav bio bolji. HDZ bio prisiljen na koaliciju. To je sve hipotetski. Dakle, ne bih se sad upuštala u hipotetske rasprave, ali ono što je stvarno meni važno pamtit je da su ljudi usvojivši svježe nacionalni identitet. Jer je 90. i 91. vrijeme kad su mnogi otkrivali alo, pa ja sam Hrvatica ili ja sam Srbin ili ja sam Bosanac ili sam pak Slovenka. Dakle, ima li dovoljno straha vezanog uz novo otkriveni ili nacionalni ili pak politički identitet, jer smo sve te identitete svježe gradili da odglasaju kako su odglasali. I to je nešto što smo kasnije naravno gledali i drugim tada republikama, ubrzo i postjugoslavenskim zemljama. I to je neka lekcija koju treba naučiti. Dakle, da se nacionalni identitet ne može ignorirati, da će neki glasat i desetljećima samo u skladu s njim, a drugi će ipak pronaći načina da možda daju prednost nekoj opciji kao što je socijaldemokratska, bez obzira na to kojoj nacionalnoj grupi pripadaju. I da će neki naučiti njegovat različite nacionalne identitete i pripadnosti različitim državama, a drugima će to biti nezamislivo. I mi i dalje živimo u nesigurnom okruženju. Puno manje Slovenija i Hrvatska, zahvaljujući tome što smo uspjeli postati članice Europske unije. A mislim da je za druge zemlje koje su negdje zapele u tom procesu situacija puno neizvjesnija. Mislim da je posebno neizvjesna danas u Bosni i Hercegovini. Doćemo naravno i mislio sam i o svemu tome, ali sad samo još dva pitanja kad smo već, opet će fali vremena kao kod prošlog gosta u Zagrebu, ali nema veze, ajmo probat ćemo sve. Ti imaš i hrvatsko i slovensko državljanstvo, kad si već to spomenula, negdje su, bez obzira što ja isto mislim da Slovenija nije trebala tek tako izaći i ostaviti ostale jugoslavenske republike, eto vas tamo, ja doista mislim da je većina u Savezu komunista mogla preglasati Miloševića na 14. kongresu, da je imala platformu da to napravi, da su srpska, hrvatska, bosansko-hercegovačka, makedonska delegacija to htjele, Milošević uopće ne bi preuzeo partiju. Ali pustimo sad to, ali na tragu toga. Hrvatske i Slovenije su se smatrale nekako bliskima u toj politici odnosa prema Miloševiću, prema pitanju partije, prema pitanju raspada Jugoslavije i sl. Zašto je onda iščezla ta suradnja? Zašto Hrvatske i Slovenije nisu na kraju krajeva potpisale nekakvu konfederaciju međusobno 1991. Zašto je taj besmisleni antagonizam oko Piranskog zaljeva, oko Svete Gere, oko Ljubljanske banke? Dakle, zašto čak ni te dvije nacije koje doista nisu imale nikad problem ideološkog tipa, niti ratnog zlopamćenja kao što je bio u ovim ostalim republikama i međunarodima, su opet u nekim tenzičnim odnosima cijelo ovo vrijeme? To je vrlo zanimljivo pitanje i Marko Hrani iz Zgibanja za kulturo, miru i nenasilja, koje je kasnije izraslo u Mirovni institut, pitao se je li uopće trebalo doći do rata ili ga je bilo moguće spriječiti. Po mom mišljenju, ratove gotovo nije bilo moguće spriječiti. Dakle, za to bi trebali puno više političke zrelosti i od strane političara, ali naša društva bi trebala više političke zrelosti. I naravno da je posve zaboravljeno da je Slovenija 80-ih raspravljala čak i o demilitarizaciji i to ozbiljno raspravljala. To je bila jedna veća javna rasprava. Uz danas zapamćenu izjavu o pomirenju bila je i ta. Ali čim je krenuo rat, dakle taj kratki slovenski rat, već je to ostavilo jako velike posljedice. A duži rat u Hrvatskoj ostavio još gore posljedice. Dakle, oporavak od rata je nešto što užasno dugo traje. Pitao si me što mislim zapravo o odnosima Slovenije i Hrvatske. Čim je dakle Slovenija iskusila i vrlo kratak rat, promijenili su se prioriteti, a slast ustanovljenja vlastite države mislim da je vrlo velika za velike društvene grupe, posebno kad ona slijedi nakon kratkog rata. A kad slijedi u tijeku većeg rata, onda je to nesavladivo. Ja bih rekla da je ta ponuda Europske unije koja je omogućila da se unutar te šire cjeline opet nađu i Slovenija i Hrvatska, možda kontekst u kojem će se jednog dana riješiti ona pitanja koje su se naravno s lakoćom mogla riješiti 1991. Čak i nedavno su Pahor je bio tu, pa su Ane Milanović otvorili ovaj spomenik Prešerenu, pa Gaju u Ljubljani, pa odjedan put se neko novo hrvatsko-slovensko prijateljstvo rodilo nedavno. Čak je Plenković zagovarao da njegov prijatelj Janša pobjedi na izborima. Dakle, ajmo reći da se trenutno odnosi zatopljavaju. Ja se nadam da će se u kontekstu tog zatopljenja riješiti neka pitanja, posebno sada kad je u Sloveniji najveća briga oko toga tko će biti premijer u sljedećih 4 godine skinuta s dnevnog reda, jer je Janša kao konstanta slovenske politike i konstanta vrlo destruktivnog djelovanja usmjerenog protiv slobode medija, građanskih sloboda i ljudskih prava, zapravo stvarno vodio Sloveniju na jedan katastrofalan način. Ovo je bilo glasanje u Sloveniji protiv Janše. Hoće li pad Janše olakšati odnose u regiji? Ja se nadam, ali ne možemo biti sigurni. Dakle, ja bih rekla da Slovenija i Hrvatska kao članice Europske unije ne čine dovoljno u smislu doprinosa izgradnje povjerenja u regiji. A mislim da je Europska unija jako griješi kada inicijativu prepušta Sloveniji i Hrvatskoj. A mislim da bi članovi članice Europskog parlamenta, a i parlamenta država članica, posebice Njemačke i Francuske, koje vrlo utječu na to što će biti prioriteti, trebali ulagati u postjugoslavenske zemlje, da je ovo sad jedna situacija koja iziskuje dodatnu pažnju i nadam se da će berlinski proces, koji je u međuvremenu skoro zaspao, mada je Njemačka prošle godine pokušala napraviti nešto da ga malo oživi, opet poprimiti na značaju. Jer mislim da svjedočimo jako opasnim situacijama. Ja se jako zalažem za to da postjugoslavenske zemlje što prije postanu članice Europske unije, ali što sad znači nekakav građanski glas u tome, trebamo čuti političare. I političari iz Hrvatske, mada po Ustavu imaju obavezu brinuti za Hrvate u Bosni i Hercegovini, apsolutno moraju vrlo jasno podržati cjelovitost Bosne i Hercegovine i napraviti puno više da se na dnevni red vrate neki konstruktivni dogovori o Ustavu, koliko to mogu, naravno, izvana. Ali mislim da je to odgovornost i Europske unije i SAD-a, jer znamo da nijedna zemlja ne može savladati posljedice genocida i ratnih zločina sama. I to se stalno očekuje od Bosne i Hercegovine, kao evo, sigurno se to može riješiti vlastitim snagama. Mislim da se to ne može riješiti. I da je europska politika Europske unije stvarno bila predugo politika zanemarivanja Bosne i Hercegovine. I to više politika zanemarivanja Bosne i Hercegovine nego recimo Srbije, Kosova i Crne Gore. I to je velik problem. Naravno, to je velika tema, ali još samo dva pitanja prije nego dođemo na tu temu, da idemo kronološki. Suočavanje će biti pitanje prije, a ovo pitanje sada koje sam ti htio postaviti nakon odnosa Hrvatske i Slovenije je Beograd. Znači, Beograd ne kao država, ne kao imagološki koncept, nego kao vrlo konkretan grad. Dakle, evo i Rajko Grlić je govorio i slažemo se, to je činjenica, to je apsolutno najveći grad na ovim prostorima, jedina zaista velika metropola sa i dalje najvećom izdavačkom djelatnošću, ovim, onim i tako dalje, i brojem ljudi koji participiraju nečemu. Dakle, je li ta reakcija Beograda iznenadila na uspon nacionalizma i na sve skupo što se događa. Mi s jedne strane imamo ono što je u Hrvatskoj zanemareno, velike antiratne demonstracije u Beogradu o kojima se jako malo zna mimo ovih specijalističkih klugova koji su to pratili i prate, pa od Milana Mladenovića, EKV-a i cijelog onog hodanja vožnje po kamionu i sviranja. Dakle, to su Borke Pavićević, to su bile ogromne demonstracije. Ali bez obzira što su sve demonstracije bile ogromne, ipak je zapravo cijeli establishment intelektualni podržao projekt, ako ga čak i nije osmislio, ovoga užasa koji se dogodio i do dan danas ga nastavlja podržavati. Nedavno je ova peticija podrške de facto Rusiji ili prijetnje ili molbe Aleksandru Vučiću da nikako ne uvodi sankcije ili slično, koju je opet potpisao gro javnih intelektualaca i institucija u Beogradu i crkvenih predstavnika zajedno s njima. Dakle, kako gledaš na poziciju intelektualnog građanskog Beograda koji je možda bio liberalniji od Zagreba krajem 80-ih i činilo se da neće tako izgledati u sve ove godine? Pa prvo, Srbija nije samo Beograd i naznake angažmana nekih ključnih ljudi od Dobrice Ćosića nadalje su se naravno vidjele i prije 80-ih, a onda je to 80-ih u memorandumu poprimilo vrlo jasne oblike. I s jedne strane mi smo stvarno blisko surađivali i stalno komunicirali sa otporom u ženama u crnom, Vesnom Pešić i Centrom za antiratnu akciju, sa Republikom kao časopisom koji se čitao i u Hrvatskoj i stvarno dolazili, uprkos svim teškoćama, dolazili smo na paljenje svijeća za sve žrtve rata i u Beogradu koju je tad pokrenula Nataša Kandić i to su bila mjesta na kojima se svake večeri okupilo stotine ljudi koji su bili protiv rata. Ali jedno je Beograd, drugo su druga mjesta i ne smijemo zaboraviti da su stotine tisuća mladića dezertirali ili su se sakrili ili su pobjegli iz Srbije kako ne bi mogli biti mobilizirani. Dakle, vrlo je to širok pokret bio, a opet nedovoljno snažan da zaustavi rat. I kao što se u Sarajevu demonstriralo protiv rata, a rat je mljeo, dakle mašina nasilja je samljela živote više od 100.000 ljudi u Bosni i Hercegovini. Tako da je vrlo važno da su te inicijative protiv rata postojale, ali ono što se stvorilo je jedan necivilizirani nacionalizam. Ja naime vjerujem da se nacionalizam može civilizirati. Tu se odmah ne slažemo. Znam da se tu godinama ne slažemo, ali da je moguće zapravo kultivirati nacionalizam koji se može fokusirati prije svega na razvoj kulture i zaštitu kulturnog nasljeđa uz uvažavanje. Dakle, vjerujem da nacionalizam može biti uključiv, ali ono što danas u Srbiji opet gledamo je nacionalizam koji ponekad bude, ali češće ne bude uključiv. I tragično je pratiti kako je slaba opozicija. Ja naravno navijam za sve novo pokrenute zeleno lijeve opcije, ali ćemo dugo morati navijati prije nego što ostvare neke značajnije uspjehe na izborima. Mislim, tu je meni uvijek zanimljiva situacija u Sloveniji gdje je glasačima tako lako glasati protestno i imate cijeli slijed ljudi koji su osnovali stranku 3 ili 4 mjeseca prije izbora koji bez problema dobivaju izbore. Dakle, Slovenci se uvijek iznova nadaju da će biti moguće nekom ko uopće nije bio u politici, Bog zna kako dobro voditi vladu, a vidim da u Srbiji te nade baš nema. I naravno da je to problem. I godinama gledamo kako totalno škripi regionalna suradnja između Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine na bitnom pitanju procesuiranja ratnih zločina i traganja za nestalima? To je moje sljedeće pitanje koje sam te htio postaviti. Dakle, to je tvoj možda glavna aktivnost zadnjih pa i 20 godina zapravo sigurno i više pod jednim zajedničkim nazivnikom suočavanja s prošlošću sa svim mogućim aspektima tog suočavanja. Dakle, nekoliko je tu stvari. Jedna je da ta inicijativa za REKOM, recimo, koja je, znači, uz svu mitologizaciju rata i njegovo prešućivanje u Srbiji, koje ima sasvim drugu poziciju prema 90-ima, mi dalje nemamo popis svih žrtava rata. Dakle, i nevjerojatno je kako se i u Hrvatskoj to koči koja je izrasla na mitologiji o domovinskom ratu. Dakle, prvo pitanje, pa ćemo nastaviti dalje na ovoj temi, još par pitanja, ali prvo pitanje je zašto se normaliziralo u Hrvatskoj, dakle, zašto niko ne želi zapravo napraviti popis svih žrtava rata, kogod oni da su bili. I drugo, zašto se normalizirao stav da je, ne znam, oko 15.000 ljudi stradalo u domovinskom ratu u Hrvatskoj, iako ta brojka 21 do 2000, dakle, isključuje se srpske žrtve rata, iako su to građani Republike Hrvatske i bili, nisu više živi, ali su njihove obitelji su također građani Republike Hrvatske. Dakle, zašto je to normalizirano kao šutnja o svemu tome skupu? To je doista tragično jer se naravno moglo prikupiti sve činjenice i ja bih rekla da hrvatsko društvo i sva postjugoslavenska društva trebaju činjenice o žrtvama, trebaju činjenice o počinjenim ratnim zločinima i nema političke volje. U Hrvatskoj ima paradoksalnu situaciju da Memorijalno dokumentacijski centar domovinskog rata koji ima puno bolji pristup izvorima podataka poput matičnih knjiga i podacima iz bolnica, radi neki svoj popis, a Documenta kroz terensko istraživanje i kroz više od 7000 intervjua koje smo proveli sa svjedocima i obiteljima i porodicama žrtava, to naprosto traži da povežemo ta dva, dakle da objavom i od strane Documenta i od strane Memorijalnog dokumentacijskog centra naprosto omogućimo se ti podaci povežu. To ide jako sporo. Mi objavljujemo de facto županiju za županijom. Zadnje smo objavili Dubrovačko-Neretvansku. Sad idemo prema svježoj objavi za Sisačko-Moslavačku koju smo već jednom radili, pa sad radimo reviziju podataka i dopunu podataka. Jer mi kad objavimo podatke, onda naravno još intenzivnije pozivamo ljude da nam jave što imaju, ali naprosto nema dovoljno političke volje, jer se s podacima, kad su jednom utvrđeni, više ne može manipulirati. Mada, ja vjerujem da se približavamo nekoj situaciji unutar idućih nekoliko godina, kad će se ti podaci objaviti i moći ćemo ih povezati. Mi još uvijek istražujemo, na terenu smo, sad i u Karlovačkoj županiji, a opet ne možemo previše očekivati ni od toga, jer u Bosni i Hercegovini Istraživačko-dokumentacijski centar i Mirsad Tokača odavno su objavili podatke, pa to nije sve riješilo. Dakle, pitanje je šta se onda radi s podacima. Koliko se ti podaci interpretiraju konstruktivno i točno u smislu točnih povijesnih interpretacija i je li to nešto što uopće ima utjecaj na obrazovanje? Jer mi slijedom, rekla bih, jednodimenzionalnog obrazovanja i nastave povijesti u tadašnjoj Jugoslaviji sad razvijamo druge tipove jednodimenzionalnosti. Dakle, ono što najčešće vidimo su različiti oblici jednodimenzionalnosti. U Bosni i Hercegovini onda to zvuči kao različite povijesti. Dakle, te interpretacije nemaju puno dodirnih točaka. I otpora ima, ali ja vjerujem i sad mogu reći, dugo smo se bojali da nećemo nikad uspjeti doći do kraja tog istraživanja, ali sad mi mu vidimo kraj. Dakle, vidimo trenutak u kojem ćemo moći i analizirati i objaviti sve podatke. To je unutar par godina sada. I nama treba još terenskog istraživanja, jer Memorijalno dokumentacijski centar domovinskog rata zapravo praktično ne radi terenska istraživanja. Nama je jako bitna ta terenska provjera sa ljudima, u razgovoru s ljudima, da ćemo moći objaviti ili kvalitetni ili manje kvalitetne podatke. Sve ovisi o sredstvima, mi naime u Hrvatskoj ne dobivamo sredstva za to. I nadamo se da ćemo ipak imati još podršku, još malo, da kompletiramo i terenska istraživanja, a ne da moramo zapravo analizirati bez zaključenih terenskih istraživanja. Je li ti zamišljao, moj prijatelj novinar, evo sad je novinar Indeksa, Vladimir Matijanić je imao jednu sjajnu u našim privatnim razgovorima često tezu, pa te pitam da li ti je zamisliva. Znači, stalno slušamo, dosta je rasprave o ustašama i partizanima. To je naravno kukavičje jaje desnice koje ne bi htjela da se stvari imenuju svojim imenom, ali eto kao ime neke sve hrvatske pomirbe. Onda on rekao, zašto niko ne govori kada ćemo prestati pričati o braniteljima i četnicima? Dakle, ako je već tako, ako ćemo već ne pričati o ratnom nasilju, dakle, je li ti zamislivo, evo, u nekom srednjoročnom razdoblju da više to neće biti tema? Uopće mi nije zamislivo, jer je nezavršeni Drugi svjetski rat još uvijek teret koji nas pritišće. Isto tako, to se više vidi u Hrvatskoj nego u Bosni i Hercegovini, stenjemo pod teretom nerazriješenih pitanja posljeratnih likvidacija i političkog nasilja u vrijeme jugoslavenskog socijalizma, koji je uvelike bio modernizacijski proces, a s druge strane ni blizu nismo nekom otvorenom suočavanju s nasljeđem 90-ih, bilo da je riječ u Hrvatskoj ili bilo kojoj drugoj postjugoslavenskoj zemlji. Možda je čak, evo, sad ova svježa isprika predsjednika Slovenije za izbrisane, za izbris, neki dobar pokazatelj, ali isprike smo vidjeli od strane svih predsjednika. Tadić i Jusipović su cijelu turneju imali zajedničku. Jusipović i Tadić su i podržavali inicijativu za REKOM, za ustanovljenje regionalne komisije koja bi zapravo i proizvela neki zajednički zapis o činjenicama, o ratnim zločinima i žrtvama, za koji s drugih strana baš nije bilo političke podrške, bilo je iz Crne Gore, ali nije bilo neke nedvojbene političke podrške od cijelog predsjedništva Bosne i Hercegovine. I ako nije onda bilo podrške iz zemlje gdje je najviše smrtno stradalih, kako s tom inicijativom dalje? Danas zapravo ulažemo veliku energiju u kontekstu REKOM-a, baš utvrđivanje činjenica u svim ubijenima i nestalima, i dovršavamo te popise, dakle ne samo u Hrvatskoj, nego je to riječ i na Kosovu. I vrlo je neizvjesno koliko će naši političari u budućnosti razumijevati da je suočavanje s prošlošću neka vrsta jedne razine razvojne politike. Dakle, nikad to ne prestaje. To nije nešto što možeš završiti. Kao što Njemačka nije završila suočavanje s prošlošću Drugog svjetskog rata. Ne možemo to završiti ni mi. Svaki dan je dobar za kritično sagledavanje prošlosti. Morate sad pitati, imam na umu što sam te htio pitati prije ovoga, ali sam ovo pitanje sam te htio postaviti svakako. Da li je taj projekt suočavanja s prošlošću doživio debakl? Naravno, vjerojatno se sad nećemo složiti, ali ja ću iznijeti zašto mislim da jeste. Dakle, to je išlo putem. Evo sad je Boro Kontić u Sarajevu izdao sjajnu knjigu o Zdravku Grebi. Nazvao je kratka biografija, koja knjiga ima skoro 600 stranica i vrhunski je dokument vremena. Gdje Grebo na jednom okupljanju, simpoziju koje je američki veleposlanik u Sarajevu organizirao, pa pozvao sve pristojne ljude iz svih nacija u BiH, u Sarajevu, da nešto o tome kaže. Rekao, ljudi, ovo nema nikakvog smisla. Dakle, uvijek se nađemo mi koji svakako smo se davno suočili ili o tome razgovaramo i nismo ni podržavali nacionalističke projekte, a utjecaja na ove koji jesu i koji se odbijaju suočiti i gotovo nikakav. Dakle, sad imamo još dodatni problem. Dakle, s jedne strane, da, uvijek imali smo dijalog istoričara, povjesničara na početku, imali smo cijele te suradnju antiratnih inicijativa, imali smo suradnju liberalnih političara, imamo suradnju na kulturnom planu ljudi koji ne zaziru od drugoga. Dakle, sve to imamo cijelo vrijeme. To nije u pitanju, taj jedan sad nagađamo, postotak 20-25% stanovništva, recimo, u prosjeku zna šta se dogodilo, ne dovodi u pitanje. Imamo ove koji znaju također šta se dogodilo, ali podržavaju što se to dogodilo, samo neće da kažu. Imamo mlade generacije koje podržavaju zlo, ali imamo i sad novu varijablu, a to su doista posebno u Bosni i Hercegovini izraženo mladi ljudi kojima je preko glave, oni žele normalan život. Ja znam, naravno, i ti znaš da je nemoguć bez toga da se prošlost ostavi za sebe, ako se zaista... Ali mladi ljudi koji su rođeni, šta znam, 2000-te, oni sad već imaju 22 godine i realno šta njih briga. I preko glave mi je toga, dakle, da li je taj proces suočavanja s prošlošću na način na koji se do sada vodi jednostavno podbacio? Mi možemo reći da je podbacio, ali uvijek tražimo nove načine. I evo, prošle godine je Documenta pripremila vodič po Zagrebu po mjestima stradanja i otpora u Drugom svjetskom ratu i počeli smo raditi spomen šetnje. Dijelom zbog pandemije, jer onako nismo nikog mogli okupljati u zatvorenim prostorima. I jako se puno ljudi odazvalo na to. Ove godine ćemo u suradnji s mrežom antifašistkinja, sad prije Trnjanskih kresova, obići neka vrlo važna mjesta stradanja i otpora u Drugom svjetskom ratu, jer vjerujemo da su te dvije dimenzije jako važne i da se nadopunjavaju. Dakle, to što radimo nije samo žrtvoslovlje. Vrlo nam je važno i žrtva je u središtu našeg interesa. Ali je važno podcrtati otpor, to da su se ljudi na razne načine, neki oružjem, neki građanskim otporom, nenasilno borili i u vrijeme Drugog svjetskog rata i u vrijeme nedavnih ratova, domovinskog i kako se već zove u različitim postjugoslavenskim zemljama. I mladi su zainteresirani za to. Ja bih rekla da okrugli stolovi možda nisu najelegantniji put za mlade. I kad se lokalizira povijest, kad se čovjek zapita a šta se događalo u mom mjestu, onda je to prilika da se sagleda povijest na lokalu. To je riskantno. Dakle, možda nije ni historiografski dovoljno obrađeno u svim mjestima. Ali nas sad baš zanima i pokušavamo naći način da je u nekim drugim mjestima, za sad u Hrvatskoj, poput Vrgin mosta, Gline, evo, tražimo mogućnosti u suradnji sa umjetnicima iz Vodnjana, da ta pitanja istražimo i u Istri, pa u Gorskom Kotaru. I sad neko će reći, pa lako je u Istri, Primorsko-Goranskoj županiji. Imali projekt za knjige. Polako, dakle, u suradnji sa onima koji su zainteresirani. Ja mislim da je u Bosni i Hercegovini vrlo dobar temelj različitih inicijativa koje su radile u suradnji s veteranima kao Centar za antiratnu akciju i da su, recimo, komemoracije na kojima veterani s različitih strana rata iskazuju počast žrtvama s različitih strana rata. Vrlo dobar temelj, to su procesi koji se nastavljaju. I mislim da su ti lokalni procesi dobar budući temelj jer se kroz njih i vidi koliko je zapravo suočavanje s lokalnom prošlošću temelj lokalnog razvoja. Mi sad imamo ovdje nekoliko, dosta sam uvijek razgovarao o jugoslavenskom kontekstu, ali evo da još imamo par minuta, 5 minuta, pa probat ću da razdvojimo neke stvari. Ima nekoliko stvari. Jedna je da je u Hrvatskoj se negdje antifašizam je oživio. Vjerojatno sa svim tim silnim akcijama i postoje, ne znam bolju riječ, seksi, zanimljiv mladim ljudima, dakle da tu ideju otpora. Ali od 90-ima se i dalje na taj način, naprosto kao ok, prihvatit ćemo partizane, ali antiratni otpor, antinacionalizam 90-ih nećemo. Ali ovdje, s obzirom da smo televizija iz Sarajeva i da ti si često puta napomenula u Bosnu i Hercegovini, imamo još 5 minuta, Ajde da probamo ih posvetiti Bosni i Hercegovini i tom kompliciranom odnosu prema 90-ima. Dakle, postoje 3 ili čak 4 istine odnosa prema tom ratu. Međutim, moram ovdje, naravno da je jasno da Republika Srpska nastala na zločinu kao ideji nastanka te tvorevine, jer kako ćeš drugčije izmješan prostor proglasiti ekskluzivno nacionalnim ako ga nisi etnički očistio od drugih, i to je, eto, nažalost, potpisano u Dejtonu i to je sad realnost koja je tu i koja će se teško više izbrisati. I to je naravno nešto što jako uzrujava ljude u Sarajevu i oni koji pripadaju narodu žrtava ili koji su izravno pogođeni s tom politikom. Sve to je jasno, dakle, ta podjela sjećanja i dalje. Međutim, da li Bosna i Hercegovina kao društvo, što po tvom mišljenju, s obzirom na sve to, još uvijek postoji, i postoji li u Bosni i Hercegovini dovoljno zdravih snaga pod navodnim znakovima da se ove podjele negdje nadiđu? Dakle, da nekakav zajednički narativ se izrodi, barem o budućnosti te zemlje. Ja apsolutno vjerujem da postoji potencijal i respektiram i nasljeđe Bosne i Hercegovine, koje je uvelike nasljeđe, ja bih rekla, civiliziranog nacionalizma. A da nacionalizam jako lako podivlja, to gledamo svakog dana. Srećom sad različite strane u Bosni i Hercegovini nemaju oružje. Ali krucijalno pitanje za vitalnost je koliko će mladih zapravo ostati u tim našim zemljama. To se pitamo i u Hrvatskoj. Bosna i Hercegovina je već zemlja staraca. Da. I to nije lak izazov. Ali ja vidim zapravo i mjesta gdje antifašisti u BiH živahno rade i pridobivaju za to što rade, recimo u Stocu, zapravo i mlađu generaciju. I rekla bih da je vitalnost i recimo obilježavanje Dana Evrope i Dana pobjede koji se upravo priprema, uključuje ljude iz Stoca, iz Ljubinja, sad pogođene potresom. Rekla bih da su i humanitarne akcije pomoći jedni drugima uvijek prilika koje se najčešće ne iskoristi nakon što prođe najveća opasnost i muka. Ali ja vidim taj potencijal u Bosni i Hercegovini, a mislim da puno više podrške treba doći izvana. Dakle, evo zadnje pitanje, će nam zaista ostati malo, ali probat ću ovo, jer stvarno me zanima odgovor. Dakle, činjenica da je Ratko Mladić na muralu u centru Beograda, ne na onom jednom na Vračaru, nego ih ima milion. Kogod ide u Beograd vidi da ih ima milion, ali ona je baš u centru grada i namjerno je tamo da bi bio problem. Da je Dodik nedavno otvorio, pa ipak skinuo na pritisak da se studentski dom na Palama zove Radovan Karadžić. Dakle, činjenica je, to društvo je suočeno. Kako bih rekao, oni znaju ko su Radovan Karadžić i Ratko Mladić, ali to očito podržavaju. Dakle, imamo jedan problem, činjenice da postoji, u Mostaru ima mural Slobodanu Praljku, dakle, bez obzira što se on ubio, on je presuđen prije nego se ubio. Nije to, dakle, ljudi znaju šta se događalo i šta je neko radio i to odobravaju i to je dobar dio ljudi. A s druge strane, dakle, da to prokomentiraš i posljednje da prokomentiraš i nažalost i ne ističe vrijeme, činjenicu da čak i SDP-ovska gradonačelnica Sarajeva i to unatoč medijskom protivljanju dobrog dijela ljudi s ljevice ili s nekih građanskih pozicija odbija na kazanima napisati ko je i zašto ubio te ljude na spomen ploči i smatra svojim vrhunskim dostignućem. Nije to naravno isto, ne stavljam ni blizu istu ravan, ali dakle da niti tu nema dovoljno snage da se naprosto jedan civilizirani spomen obilježje stavi, ako se stavi na vijećnicu koji je srušio, da staviš onda i na spomenik na kazanima. Kako je što je dvije stvari komentiraš? To što gradonačelnice i gradonačelnici nisu uvijek ili najčešće nisu dorasli izazovu suočavanja s prošlošću, je problem, ali Bosna i Hercegovina ima mrežu mira u kojoj je više od 200 organizacija i pojedinaca. Ima vrlo snažne glasove za mir, kao što recimo glas Nerzuka Čurka ili sve što pišu na portalu Tačno u Mostaru. Ima vrlo snažne glasove poput Buke portal iz Banja Luke koja prati što se događa. Bosna je uvijek imala novinare i novinarke koji pišu suvislo i suvislo rade u javnom prostoru i to ima neku podršku. I nedavno smo imali seminar o obrazovanju o Holokaustu i Drugom svjetskom ratu i kolege iz Bosne i Hercegovine koji su došli, nastavnice iz Busovače, vjeroučitelji iz Brčkog, vrlo su zainteresirani. Ja vidim da tu postoje ljudi. Euroklio mreža u Bosni i Hercegovini je snažna. Imate fantastičan historijski muzej Bosne i Hercegovine. Dakle, postoje institucije koje vode kvalitetni ljudi, koji imaju svoju publiku i naprosto treba graditi u suradnji svima njima. Ako političari sad nisu dorasli, ne mora znači da sutra neće biti. Ali za to apsolutno trebaju puno veću podršku. Ja mislim da skupa trebamo raditi i na osmišljavanju kulture pamćenja i na međudržavnoj razini, dakle između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, Srbije, Bosne i Hercegovine, Srbije i Kosova, na tome kako bi se u javnosti jasnije vidjela i sudbina žrtava i otpor koji su ljudi pružali ratovima i bili su u solidarnosti sa svojim susjedima i susjedama. Ja bih toliko volio da je taj tvoj optimizam približan istini i da će se na kraju krajeva dogoditi i u to ime završavamo ovaj razgovor. Puno ti hvala na gostovanju i sreće i podrške institucionalne prije svega u daljem radu. Hvala puno. Poštovani gledatelji, ovo je bila Vesna Teršalić. Hvala vam na pažnji i vidimo se sljedeći tjedan.